Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Za ljubitelje finih kiflica danas pripremam odlične kupus kifle koje se mogu raditi s raznim slanim i slatkim punjenjima. Ime su dobile po tijestu koje se lijepo lista kao kupus, a okus im je fantastičan. U veliku posudu sipamo 250 ml toplog mlijeka, pa dodajemo 10 g suhog kvasca, isto toliko šećera i malo brašna. Sve ćemo dobro izmiješati, pa pokriti prozirnom folijom i čistom kuhinskom krpom. Ostavljamo 15 minuta da se kvasac digne. Nakon 15 minuta nastavljamo s postupkom. U posudu dodajemo 250 ml vode i 100 ml ulja. Odvojit ću i 2 bjelanjka, a žumanjke spremiti za kasnije. Sve treba kratko izmiješati kuhačom. Za kiflice trebamo kilogram glatkog brašna. Prvo ću sipati polovicu od te količine i zatim miješati smjesu. Nakon toga sipamo brašno do kraja. Dodajemo 25 g soli, te ću ručno umjesiti glatko tijesto. Tijesto treba posuti s malo brašna, pa ćemo posudu pokriti prozirnom folijom, kao i čistom kuhinskom krpom. Sve ostavljamo 1 sat da se tijesto diže u prostoriji sobne temperature. Nakon sat vremena izbacit ćemo tijesto na pobrašnjenu površinu te ga kratko ručno izmjesiti. Tijesto zatim treba narezati na 4 jednaka dijela i formirati kugle. Sve ćemo prekriti s krpom da se ne suše. Pripremit ćemo i nadjev. U posudu stavljamo 200 g maslaca i 1 jaje, pa ćemo ih dobro spojiti vilicom. Uzet ću 1 kuglu tijesta i razvaljati na oko 3 mm debljine. Ostale kugle neka i dalje budu prekrivene krpom. Po cijeloj razvaljanoj površini treba namazati četvrtinu smjese, maslaca i jaja. Zatim odozgo stavljam svježi sir kojeg ne treba razmazivati. Po jednoj kugli ide 100 g sira, a za cijelu turu od 4 kugle uzela sam 400 g. Osim sira, možete koristiti i druge nadjeve prema želji. Sve treba pažljivo zarolati i to što tanje. Nakon toga, oštrim nožem u koso režemo komadiće da se dobiju trokutasti oblici kiflica.
Narezane kiflice slažemo u protvan prekriven papirom za pečenje s malim razmakom kako bi se kiflice lijepo spojile tijekom pečenja. Isto ću napraviti s ostala 3 komada tijesta. Za premazivanje u 2 žumanjka koja su ostala od ranije dodat ću jedno cijelo jaje, sve razmutiti, pa kistićem premazati kiflice. Po svakoj kiflici još ću posuti sezam. Kiflice pokrivam krpom i neka tako stoje oko sat vremena. Nakon toga spremne su za pečenje. Peku se u zagrijanoj pećnici na 200 stupnjeva 30 minuta. Kiflice su najbolje dok su još tople, ali će biti vrlo ukusne i mekane i idući dan. Po želji ih možete i zamrznuti. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i zapratite nas, te ne zaboravite stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte u pisanim verzijama potražite na web stranici receptura.com. Bye!